U prošlih godinu dana bilo ih je nekoliko. Parenzana Magic Friendly centar kojeg smo upravo danas i otvorili. Iza toga spomenuo bih stvarno kanalizacijski sustav u Kršetama, gdje smo evo uredili jedno manje parkiralište. Također smo jednu kolektivsku mrežu riješili u naseljima Kruj i Stancija Rosa. Planova je puno i za ubuduće. Namjerava se rekonstruirati gradska ulica 1. svibnja. Priprema se dokumentacija za gradnju vrtića. Dotjeruje poslovna zona Mazurija. Radimo na projektu same infrastrukture, tako da vjerujem da ćemo za godinu dvije otvoriti tu zonu. Ne zapostavljaju se ni socijalno ugroženi i najmlađi, pa se za njih godišnje iz proračuna grada Buja izdvaja 30% novca. Svoje slobodno vrijeme i trud nisu štedjeli ni mnogi pojedinci kojima su sinoć za zasluge na svečanoj sjednici uručene godišnje gradske nagrade. Među njima i bujskoj učiteljici za promicanje čakavštine i dijalektalne poezije. Kada te tako neko nagradi za nešto, znači da je to ipak primijećeno, da su ipak ljudi i slušali i čitali, i to mi je najveće zadovoljstvo. Medaljom grada Buja ove godine nagrađen vinar, vinogradar, maslinar, dugogodišnji ugostitelj i jedan od utemeljitelja vinske ceste Bujštine. Počeli smo od ničega, stvorili smo nešto. I to je, evo, i ta diploma, neko je to prepoznao i evo, večeras su nam to dodijelili. Nastavimo ići još dalje, još biti bolji i tako. Gradskom je medaljom nagrađen još jedan vinar, Lučo Celega, koji je i aktivni član zajednice Talijana. Istu je nagradu sinoć primila bujska glumica, aktivistica i volonterka, koja kroz svoj rad bujsku kulturu, jezik i običaje prenosi izvan granica Hrvatske. Kad si doma je ljepše i kad dobiješ priznanje doma ti znači više nego svih drugih priznanja. Ja smatram da nisam dovoljno radila za to priznanje, u smislu da ga dijelim sa svim mojim prijateljima, suradnicima i svi ljudi koji rade iza kulisa. Gradsku je zahvalnicu primila djelatnica Umaške hitne medicinske pomoći Nevenka Đuga, plakete predstavnici turističke zajednice Krasica i trgovačko društvo Mulino, a pohvalnica je uručena Tanji Lukin.